Dobrodošli u Amines. Ja sam Marijana, možda me već znate, a sada ću vam otkriti neke stvari koje vjerojatno i niste znali. Nalazim se u jednoj od najbrže rastućih turističkih kompanija u Hrvatskoj, ali i najbolje mjesto za rad u turizmu. Pokazat ću vam i zašto. Volim raditi s ljudima, a Amines uvijek nagrađuje moj trud. Čuli ste, idemo u samo srce hotela. Hrana je sjajna, zato sam se odlučio pridružiti Amines Gourmet timu. Užitak je raditi sa ovom ekipom. Jako mi je drago da imam priliku raditi sa tako predanim kuharima. Kako je biti animatorica u Aminesu? Definitivno najbolji posao ikad. Uvijek se zabavljamo dok radimo i nikad nam nije dosadno. Znači, ne može bolje? Ne može. Uvijek se osjećam dobro na radnom mjestu. U super benefite i nagrade za rad. Znači, i posao je lakši kad vidiš da te cijene? Naravno da je. Voliš li svoj posao? Apsolutno. Imam osiguran smještaj, tople obroke i stalno učim. A i radim ono što volim u najljepšim destinacijama na obali. Idealno. I što čekate? Pridružite nam se u Amines. Gdje kolege postaju prijatelji.